i radostan što ste evo i zadnju džamiju na području općine Kotromanovac popravili. Što možete ovdje slobodno dolaziti na ovo svetovo za vas mjesto, moliti se, upućivati dragome Bogu svoje molitve, ali i zahvale. Dragi Kotorani, dragi Kotrovarošani, mislim i uvjerenja sam da mi predstavnici vjerskih zajednica na području općine Kotrovaroš zajedničkim snagama, zajedničkim razgovorima, razmjenjivanjem ideja možemo i vama dati jedan putokaz kako treba živjeti i biti svoj na svome. Budimo svi skupa oni ljudi koji ćemo poslije gradnje vjerskih objekata, džamija i crkava, poslije svih gradnji naših porušenih domova, poslije gradnji naših cesta i ostale infrastrukture, zajedničkim životom ovdje na području općine Kotrovaroš nastaviti izgrađivati povjerenje, poštivanje, razumijevanje i ljubav koju nam dragi Bog daje i na što nas On poziva. Sve vas skupa još jednom pozdravljam i živjeli!